tiskovnoj konferenciji Kluba gradskih zastupnika HDZ-a i HSLS-a, koju smo sazvali već tradicionalno u oči sedme sutrašnje sjednice Gradske skupštine Grada Zagreba. Prije dnevnog reda i točaka koje bi izdvojili, čisto bi se osvrnuli na neku aktualnu političku situaciju u Gradu Zagrebu. Krenuli bi sa skandaloznom Twitter objavom gospodina Josipa Jagića, koji, ponavljam, je glavni komunikator platforme Možemo, i njegove izjave, odnosno odgovora, odnosno konstatacije ironije za dobra stara vremena. Na komentar novinara Indeksa o ubijanju hrvatskih svećenika nakon Drugog svjetskog rata. Smatramo da je ta izjava skandalozna, smatramo da je ta izjava za apsolutno najjaču osudu. Podsjetit ću vas kako je u Hrvatskoj nakon Drugog svjetskog rata ubijeno gotovo 700 što svećenika, što bogoslova, sjemeništaraca i časnih sestara. I ovako u javnom prostoru komunicirati jedno od najvećih hrvatskih povijesnih tragedija je u svakom slučaju za osuditi, i tako nešto mogu učiniti samo ljudi koji nemaju ama baš nikakvoga morala. Platforma Možemo, nažalost, iz dana u dan otkriva svoje pravo lice, otkriva svoje pravo srce, pokazuje da je ona rigidna, da je ona retrogradna, da je ona jedna regresivna, osudio bi se reći, sekta. Sve skupa jako, jako žalosno, jako, jako zabrinjavajuće, a vratit ću se na početak i na odgovor od gospodina Jagića, nažalost, nimalo ironično. Krenimo na model naplate otpada koji je ubačen isti taj dan nakon objave gospodina Jagića, vjerojatno kako bi se pokušala ta sramotna izjava baciti u drugi plan. Mi smatramo da taj model u ovom obliku, kako je predstavljen, kako je sada stavljen u javnu raspravu, nije provediv. Slažemo se kako je problem sortiranja i naplate otpada u Gradu Zagrebu hitno potrebno riješiti, ali ne ovakvim ad hoc rješenjima, ne na ovaj način da bi se zamagljile neke izjave od toga dana, nego jednim planiranim, promišljenim modelima koji bi prvenstveno uključili struku, a što nam se čini da ovaj put u ovome dijelu nije bio slučaj. Kao što znate, cijena će se sastojati od dva dijela, onoga fiksnoga od 45 kuna i onoga varijabilnoga koji će ovisiti o famoznoj količini miješanog otpada. I ono što je najveća nepoznanica u čitavom ovom novom u petak predstavljenom modelu, upravo taj varijabilni dio, odnosno dio toga miješanog komunalnog otpada, zbog toga što je prvenstveno upitno koliko je odluka u ovome obliku u skladu sa važećim zakonskim propisima, odnosno poštuje li se zakonski način obračuna cijene predanog miješanog komunalnog otpada, nešto što stoji, pa bi evo mogu vas i uputiti, nešto što stoji u dodatku 4 nadležnog zakona. Postavljeno pitanje je li ovo model, u ovom obliku ovaj model provediv, i ono što je možda i najvažnije, je li financijski održiv za čistoću, odnosno za zagrebački holding, ili predstavlja još jednu utopiju, aktivističku utopiju platforme Možemo, koja se sada uči kako bilo čime upravljati. Bojimo se da će ovo dovesti do poskupljenja usluge za sve građane. Bojimo se da će ovo dovesti do određenom dijelu građana i znatnog poskupljenja, a opet s druge strane, nažalost, smatramo isto kako će najgore proći oni koji se pridržavaju popisa i redovito odvajaju svoj otpad na kućnom pragu. Ako u veljači usvojimo ovakav model, kao što znate, to je usvojeno kako bi točka nakon što završi javna rasprava išla na našu sjednicu u veljaču, stvarat ćemo milijune dodatnih plastičnih, ponavljam, plastičnih vrećica svaki mjesec, što će uzrokovati nove milijunske troškove.